Dobar večer, poštovani gledatelji, u Dnevniku Osječke televizije. Evo što smo pripremili. Uz povećanje materijalnih prava vojnika, ministar Anušić postavio još jedan cilj. Nakon Vukovara, vojska se vraća u Beli Manastir. U Vladislavcima ishođene sve potrebne dozvole za izgradnju dječjeg vrtića vrijednog 860 tisuća eura, koji će primati oko 90 djece. Republika održala osnivačku skupštinu stranke za Osječko-baranjsku županiju, županijskim predsjednikom imenovan Dominik Mihaljević, osječkim Mario Čutek. Otkako je stupio na dužnost ministra obrane u vladi RH, Ivan Anušić ozbiljno se prihvatio posla. Uz najavljeno povećanje materijalnih prava vojnika kao jedan od načina za privlačenje mladih u oružane snage, pokrenuo je realizaciju projekta povrata vojske u Beli Manastir. Primjeri mnogih gradova u kojima se to dogodilo, a među najbližima je svakako Vukovar, govore da je taj potez donio brojne benefite za cijelu sredinu. Vojarna u Belom Manastiru proteklih je godina bila zemljište ni na nebu ni na zemlji. U vlasništvu Ministarstva državne imovine, koju je prepustilo na korištenje gradu Belom Manastiru, jedinu ozbiljniju svrhu imala je za vrijeme prve migrantske krize na našem prostoru. U međuvremenu tu je bilo smješteno skladište Crvenoga križa te Belomanastirsko dobrovoljno vatrogasno društvo. Novi ministar obrane za ovaj prostor ima drugi plan na kojemu se već naveliko radi. Prije nekoliko godina sam to najavio, pitao, tražio, premijer je dao zeleno svjetlo, evo sad igrom slučaja, ali životnim okolnostima, ja ću taj projekat i započeti. Započeo sam ga prvim danom ove godine i krećemo u proces povratka oružanih snaga u vojnom Beli Manastir. Radi se o vojnoj formaciji, jedna bojna, između 600 i 800 ljudi koji bi trebali biti u vojarni, u mehanizirana bojna u vojarni Belom Manastiru. Kraj 2026. godine bi trebao biti datum kada će vojarna profunkcionirati u onom punom smislu. Riječ je o velikom sveobuhvatnom projektu jer prostor je u prilično lošem stanju. Derutno je stanje potpunosti, ona nije korištena više od 15 ili možda čak i nešto više, možda čak i 20 godina. U ovom trenutku je potrebna praktički obnova, čini mi se, dva ili tri objekta, ovi ostali objekti se moraju rušiti i graditi se novi. U lošem stanju i zato nam i treba toliko vremena i toliko novaca. To je vrijeme, dakle, pune tri godine, a predviđeni iznos novca čak 28 milijuna eura. Mi upravo krećemo sada sa onim prvim dokumentima, to su imovinsko-pravni odnosi koji su u ovom trenutku u redu, prostorno-planske dokumentacije koje grad Beli Manastir treba započeti raditi, on je već započeo to, radimo sa projektima, sa izvidima, sa troškovnicima i na kraju krajeva 2026. godinu očekujemo tamo jednu bojnu Hrvatske vojske. Tri su benefita, kaže nam Anušić, zbog kojih se ovaj projekt treba i mora realizirati. Prvi je gospodarski. Kad govorimo o Belom Manastiru, Baranju, 600 ili 800 mladih ljudi sa obiteljima ili će imati obitelj vrlo brzo u budućnosti je bitna stvar i dobra stvar. Kraj kraja vratit ćemo naše pripadnike oružanih snaga, Slavonce, koji su sada diljem Hrvatske, vratit ćemo i nas za svojim domovima. Drugi je benefit povećana razina sigurnosti. Jer nalazimo se na granicama koje su povijesno znale biti vrlo vruće. I sada je geopolitička situacija svakakva, da ne moram naravno posebno naglašavati niti ponavljati, ima jasno šta se događa i specifično Baranja. I treća stvar je demografija. Kraju krajeva 806 od 700 ljudi, mladih ljudi koji imaju potencijal zasnivati obitelj je vrlo, vrlo bitno za Baranju, koja je po meni demografski, kad govorimo o Osječko-baranjskoj županiji, ipak najviše stradala. Po sličnom modelu vojska je već vraćena i u Vukovar, Varaždin, Pulu, Sinj i neke druge gradove. Anušić zaključuje kako je logično da se vrati i u Beli Manastir. Vodstvo općine Vladislavci na izmaku je 2023. odradilo jedan od ključnih projekata koji je od iznimne važnosti za demografsku, ali i opću sliku ove jedinice lokalne samouprave na domak Osijeka. Jer ishođene su sve potrebne dozvole i uskoro počinje izgradnja dječjeg vrtića koji će biti kapaciteta za oko 90 djece, a čija je ukupna vrijednost 860 tisuća eura. Iako već duži niz godina općina Vladislavci subvencionira pohađanje dječjeg vrtića za više desetaka mališana s područja sva tri svoja naselja, ta djeca su pohađala ustanove u Osijeku i drugim općinama. Nama je ključno što smo započeli prošle godine u formalnom dijelu, a ono što ćemo završiti u ovoj godini to je izgradnja vrtića u općini Vladislavci. Zato imamo osigurana sredstva iz nacionalnog plana za oporavak, znači evo sredstva i jedan dio naših sredstava koji smo morali osigurati.
To je bitna važnost zbog demografske obnove naših naselja i moramo osigurati našim mladim obiteljima koji borave u našoj općini vrtić. Do sada su naši roditelji imali besplatan vrtić, ali koristili su ga u nekim drugim sredinama kao što je Osijek, Antunovac, Ernestinovo, Čepin ili negdje drugdje, gdje je općina Vladislavci u potpunosti snosila trošak vrtića i to je bilo pa skoro oko 40 djece koje su koristile u drugim lokalnim samoupravama vrtiće. Za projekt dječjeg vrtića spremna je dakle sva potrebna dokumentacija, a njegovu će realizaciju do kraja 2024. pomoći Osječko-baranjska županija i resorna ministarstva. Očekujemo krajem ove godine da ćemo imati i svoj vrtić i da će on biti u potpunosti u funkciji. Radovi treba upravo početi, potpisan ugovor sa izvođačem i vjerujemo da će on biti na korist svim našim najmlađim mještanima, a evo i našim roditeljima kojima je problem zbrinuti dijete negdje u vrtiću i naći mjesto kako bi mogli normalno otići na posao i raditi. Kapacitet djece preko 90 djece, tri skupine i jedna jaslička skupina, ukupna vrijednost je 860.000 eura vrijednost projekta i kažem, evo, vjerujem da će tijekom ove godine biti konačnici u funkciji. Kao i prethodnih, tako će u 2024. godini osnovni godišnji proračun općine Vladislavci biti u konačnici višestuko nadograđen. Naš osnovni proračun je oko 3 milijuna kuna, ali to su izvorni prihodi, ali na osnovu svih projekata koje smo planirali za ovu godinu i što očekujemo da ćemo uspjeti realizirati, možda ne u potpunosti, ali većim dijelom, on bi mogao biti daleko veći, 7 puta veći, to je oko 20 milijuna kuna. Uz programe socijalnog fonda, recimo programe za Želi, gdje ćemo zaposliti preko 30 dugotrajno nezaposlenih žena, uz evo, financiranje ovog izgradnje vrtića, uz izgradnju biciklističkih staza na koje se prijavljamo upravo, imamo spremnu dokumentaciju, prijavljujemo se na natječaju i tu urbane aglomeracije Osijek. I to nije sve, jer općinsko vodstvo ima spremnu cijelu paletu infrastrukturnih projekata za 2024. godinu. Isto tako izgradnja nove ceste na koju prijavljujemo na mjeri ruralnog razvoja Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ukupne vrijednosti oko 200.000 eura, plus razni drugi projekti komunalne infrastrukture i društvene infrastrukture koje očekujemo realizirati nešto u ovoj godini kako budemo dobivali sredstva nešto u idućoj godini, tako da očekujemo mogući oko 20 milijuna kuna, to jest znači nekih malo manje od 3 milijuna eura. Općina Vladislavci nastavit će provedbu cijelog niza socijalnih i demografskih programa, kao što su stipendiranje prijevoza učenika i studenata do pomoći osobama u najvećoj socijalnoj potrebi. Prva županijska organizacija Stranke Republika osnovana je ove subote u Osijeku, a za njezinog predsjednika izabran je Dominik Mihaljević. Skupštini je nazočilo 62 člana nedavno osnovane stranke, među njima i predsjednik Damir Vanđelić, koji je ovom prilikom ponovio glavne postulate stranke, ali i komentirao izglede na nadolazećim izborima. Dominik Mihaljević, predsjednik je prve županijske organizacije Stranke Republika za Osječko-baranjsku županiju, a Mario Čutek, gradske organizacije Osijek. Odlučili su tako članovi skupštine održane ove subote u Osijeku. Prvo je okupljanje članstva, sada kada smo osnovali našu nakon osnivačke skupštine, okrećemo se gradskim i općinskim organizacijama, rad na terenu, širenje plana programa među simpatizerima, članama, ali i novim budućim koji se nadam će se priključiti. Na temelju toga graditi i nadam se biti spremni dočekati ovoga parlamentarne izbore. Koje Republika iščekuje s neskrivenim ambicijama. Ako hoćete moju točnu kalkulaciju, točno toliko mandata koje nam treba da provedemo reforme koje smatramo da su neophodne. Dakle, za mene sve ispod 10 mandata će biti veliki poraz. Vrata političke suradnje otvorena su svim opcijama lijevo i desno od centra, s izuzetkom ekstremno lijevih i ekstremno desnih stranaka, jer takvo je i članstvo Republike. Imamo ljude koji su centar lijevo ili centar desno. No, međutim, taj dio nije problem koji Hrvatska danas ima. Hrvatska danas ima problem da je siromašna, nebitna u Europskoj uniji, dolaze nam nikad kompleksnija, nikad teža vremena i nama sad trebaju najkvalitetniji ljudi. Ja sam u ovo ušao zato što nisam zadovoljan ni onih prvih 33 godine koje proživljavamo u novoj Hrvatskoj državi i smatramo da nam treba promjena. S ekonomskim temama u središtu političkog djelovanja. Mi kontinuirano proizvodimo trupce koje sirove izvozimo recimo u Italiju po cijeni 1000 eura kubik i onda uvozimo namještaj po 50.000 eura kubik. To isto radimo s hranom, to isto radimo sa svime. Mi sve rizike koje su predvidivi prenosimo na proizvođače. Poljoprivrednik, kao što smo rekli, on kad kreće
on uopće ne zna u sjetvi po kome i po koliko će prodat. To nije normalna situacija. Nakon Osječko-baranjske županije, Republika će svoju drugu županijsku organizaciju dobiti idućeg vikenda u Istri. Živjela Republika! Živjela Republika! Fotoklub Osijek organizirao je 23. izložbu fotografija autora iz Osječko-baranjske županije. Pred stručnim žirijem našao se težak posao jer na natječaj se javilo 74 fotografa s 400 fotografija, od kojih su izabrani najbolji u kategoriji odraslih te maloljetnih fotografa. Najboljima su se pokazali Dragan Velikinac i Gabriel Mihalik. Draganu je najdraže fotografirati prirodu, posebice Kopački rit u koji se, kako kaže, zaljubio prije 20 godina. Potrebno strpljenje i dugo godina i tako priroda te nagradi, samo moraš biti strpljiv. Trebalo mi je dugo vremena da se izgradim, kako bi rekao, nije to tako bilo jednostavno. Investirati u skupocenu opremu, a na kraju u jednom trenutku osjećaš da izgleda da nećeš uspjeti. Trud mu se ipak isplatio, njegova fotografija izabrana je kao najbolja na 23. izložbi fotografija autora iz Osječko-baranjske županije u kategoriji odraslih. Najbolja fotografija se birala i u kategoriji do 18 godina, u kojoj je pobjednik bio Gabriel Mihalik. Fotografija se zove Pogled i jednostavno kad sam ugledao tu fotografiju, kada smo je uslikali, to je sfotografirali, taj pogled koji upućuje na nekakvu dostojnost i možda promišljenost, jednostavno sam znao da to želim poslati na ovaj natječaj i poslao sam, pa što bude, bude. Djevojka na slici je Gabrielova prijateljica Laura, koju nerijetko fotografira. Inače, ovim hobijem se bavi oko 3 godine, nada se da će mu postati i posao u budućnosti. Mislim da bi, to jest, čini mi se dosta zanimljivo, volim fotografirati, tako da ako bude prilika u budućnosti i za daljnje fotografije, ja sam za. Osim pobjedničkih, na izložbu je pristiglo još oko 400 fotografija. Možete vidjeti, motivi su različiti jer je tema nije bila zadana. Znači, imamo nekoliko portreta, imamo najviše prirode, što je i divno za ovu našu Osječko-baranjsku županiju. Zatim nekakvih putopisnih fotografija, ljudi sa puta koje nam pošalju. Izložba fotografija je ovo koju potpisuje Fotoklub Osijek. Nije bitno da li je fotografija napravljena fotoaparatom ili mobitelom. Stvarno, trenutak treba prepoznati i jednostavno taj zapis ostaje onda. Izložbu možete pogledati u kulturnom centru sve do sredine veljače, a ulaz je besplatan. Nakon što je serijom prijateljskih susreta s momčadima iz elitnog razreda hrvatskog nogometa te prigodnom skupštinom tijekom 2023. višeetapno obilježavan veliki jubilej, 100. godina djelovanja Osječkog nogometnog kluba Olimpija, vrhunac slavlja ovog sportskog kolektiva bila je svečana Akademija ljubičastih, održana u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića uz nazočnost čelnika grada na Dravi i Hrvatskog nogometnog saveza. Jedan od prvih nogometnih kolektiva osnovnih u Osijeku, ali najstariji, još uvijek aktivni nogometni klub u gradu na Dravi, nedvojbeno je Olimpija, ponos Osječkog donjeg grada. Vrhunac cjelogodišnjeg etapnog obilježavanja velikog jubileja, 100. godina ljubičastih sa Osječkog zelenog polja, bila je svečana akademija održana u Osječkom dječjem kazalištu, uz prigodan program i uvažene goste. Ova obljetnica nije samo broj, to je povijesna priča koja nas povezuje već desetljećima. I kada su moji prethodnici davne 1923. godine 7. rujna osnovali športsko društvo Olimpija, zasigurno su sanjali, ali nisu mogli pretpostaviti da će nogometni klub Olimpija izrasti u ponos donjega grada. A ja slobodno mogu reći da je Olimpija brend prepoznat i u gradu i u našoj županiji, ali diljem cijele naše lijepe naše. Nogometni klub pod imenom Olimpija u Osijeku se prvi put spominje još u ožujku 1921. godine, a te je kao i 1922. odigrao tek nekoliko prijateljskih utakmica. Danas 7. rujna 1923. godine održana je osnivačka skupština športskog društva Olimpija, koji su osim nogometnog ogranka činili šahovski, biciklistički te kulturno-prosvjetni ogranak s dramskim i tamburaškim ansamblima. Što to našu Olimpiju čini ono što Olimpija jest? To su tri stvari. Prva stvar je naša prepoznatljiva ljubičasta boja od prvoga dana.
Druga stvar je obitelj i zajedništvo. Tko je od nas mogao pretpostaviti da će jedna, pod navodnicima, mala Hrvatska i njena nogometna obitelj u zadnjih 25 godina osvojiti 3 medalje na svjetskim nogometnim prvenstvima. I upravo na takvim temeljnim vrijednostima obitelji i zajedništva kroz generacija građena je naša Olimpija. I zato jesmo tu gdje jesmo i naša Olimpija i dalje živi. Meni je izuzetno drago biti danas s vama na ovoj svečanoj akademiji povodu 100. obljetnice najstarijeg osječkog nogometnog kluba, nogometnog kluba Olimpija, koji ima uistinu dugu tradiciju. Vidimo ovdje ima i bivših igrača, poznatih i proslavljenih, koje također pozdravljam. Nogometni klub Olimpija je uvijek bio mjesto okupljanja, druženja, zajedništva i sportskih uspjeha. I na tome vam svima čestitam koji ste dio sebe ugradili kroz život, kroz ovu 100. obljetnicu našega kluba, koji je ne samo, kao što piše na adresovima, ponos Donjeg grada, nego ja bih rekao svakako i ponos Osijeka. Uistinu mi je ovo čast i zadovoljstvo i na samom početku ću evo nogometnom klubu Olimpiji u ime Hrvatskog nogometnog saveza čestitati 100. rođendan, što je uistinu lijepa obljetnica. Pozorno sam slušao govor od Marija Iličića, predsjednika kluba, uistinu lijep govor. Ja bih još dugo slušao sve ono što ste nabrajali, a ima puno toga. Ono što me jako veseli, da držite i ističete vrijednosti obitelj, zajedništvo, što mi u Hrvatskom nogometnom savezu stalno ističemo koliko je to bitno. Gradonačelnik Radić ovom je prigodnom i podsjetio na sva rastuća izdvajanja za sport i sportsku rekreaciju u gradu Osijeku. Grad Osijek je napravio prošle godine prvu temeljitu rekonstrukciju nogometnog terena na Olimpiji, za što smo izdvojili 50.000 eura, gdje smo presvukli novi sloj asfalta, napravili smo, ja bih rekao, rekonstruirali smo tribine, reflektore, slačionice, no naravno tu nije kraj. Ove godine smo izdvojili u proračunu 80.000 eura za navodnjavanje te za rekonstrukciju glavne tribine na terenu nogometnog kluba Olimpija. Također u Donjem gradu smo uložili i značajna sredstva kad smo kod igrališta u igralište na vijencu Murse. No tu nije naravno kraj našim ulaganjima. Grad Osijek pomaže sve sportove, sve nogometne klubove, tako ove godine planiramo i početak rekonstrukcije na igralištima, a na nekima i završetak, govorimo Radnik u Josipovcu, reflektori na Mačkama i u Industrijskoj četvrti, dovršetak sportskog kompleksa nogometnog kluba Slavonac u Tenji, grafičar u Retvali i druge klubove na području grada Osijeka koje pomažemo kroz naš proračun. U klubu iz Donjeg grada igrali su nogometno sazrijevali brojni vrhunski treneri te igrači, među kojima su između ostalog bili nekadašnji hrvatski reprezentativci Robert Špehar, Vlado Kasalo, Petar Krpan, kao i Dragan Vukoja, Krunoslav Rendulić, Zoran Zekić, Antun Labak i mnogi drugi. Vrhunac Slavljeničke akademije za tek prvih 100 godina Olimpije bila je podjela priznanja nekolicini najzaslužnijih igrača i dužnosnika ovog kluba kao pravog ponosa Osječkog Donjeg grada. U nedjelju pretežno sunčano u kopnenoj Hrvatskoj, početkom dana ponegdje bi moglo biti kratkotrajne magle. U unutrašnjosti zemlje vjetar većinom slab. Na kopnu tijekom jutra između -10 i -5. Na istoku mjestimice malo manje hladno, danju od 1 do 4 Celzijeva. Pratili ste Dnevnik, ostanite uz naš program. Do sutra, lijepi pozdrav!